Voditeljka Jovana Jeremić ovog je tjedna ponovno izazvala snažne emocije u javnosti kada je, usred salona dok je radila pramenove, zaplakala i iskreno progovorila o svom emotivnom životu s partnerom Miloš Stojanović, poznatim kao Tigar. Razgovor je odmah postao viralan, ne samo zbog njezinih suza, već i zbog tematika koje je dotakla, od ljubavi i privrženosti do planova za budućnost i intimnih razmišljanja o proširenju obitelji. Sve to pokazuje koliko je njezin emocionalni put slojevit i koliko to teško može ostati nerazumljeno od strane javnosti koja je navikla na površne izjave slavnih osoba. Jovana je, govoreći o vezi s Tigarom, otvoreno priznala da je ovaj odnos jedan od najvažnijih u njezinom životu. U intervjuu je istaknula da je poštovanje i uvažavanje temelj svakog uspješnog odnosa, te da je upravo Tigar pokazao koliko mu je stalo, ne riječima, nego djelima. Takav pristup mnoge iznenađuje, jer se u javnom prostoru često naglašavaju riječi i fraze, dok su djela ona koja zapravo grade povjerenje i stabilnost unutar veze. Ovo priznanje pokazuje da Jovana traži istinsku emotivnu dubinu, a ne samo površnu sliku ljubavi koja se često servira u medijima. U drugom dijelu svojeg emotivnog iskaza, Jovana se osvrnula i na svoju želju da postane majka još jednom. Ona je istaknula da joj je proširenje obitelji izuzetno važno i da bi voljela roditi blizance. Ovako otvoreno govoriti o intimnim planovima o trudnoći i majčinstvu na društvenim mrežama i pred kamerama rijetko tko radi, posebice javne osobe koje se često boje osude ili pogrešnih interpretacija. No Jovana je odlučila biti iskrena i prikazati svoje osjećaje onakvima kakvi jesu, bez glume i skrivanja. Osim o ljubavi i trudnoći, Jovana je govorila i o prošlim emotivnim iskustvima, uključujući i one koji su bili bolni ili neuspješni. Jednu od takvih situacija spomenula je i u kontekstu odnosa s drugim javnim osobama, dajući svoju prosudbu o razlozima takvih veza i zašto je odlučila da danas te odnose ne opravdava niti potiče. Ovakav nivo iskrenosti kontroverzan je, ali i osnažujući, jer pokazuje da javne osobe, unatoč pozornici i kamerama, osjećaju kao i svi ostali, s nadama, zebnjama, ali i snagom da govore o svemu što ih pogađa u dubini. Jovanine riječi o tome da je prošla kroz teške emotivne periode i bolje shvatila što želi u životu odjeknule su snažno među pratiteljima. Ona je naglasila da je karijeru gradila godinama i da sada, u zrelijim godinama, želi uživati u životu i ljubavi bez kompromisa. Takav pristup zahtijeva hrabrost, jer govoriti o vlastitim slabostima i ranjivostima pred publikom može biti zastrašujuće, ali istovremeno oslobađa i potiče druge da se suoče sa svojim emocijama bez srama. Emotivni trenutak koji je posebno odjeknuo bio je onaj kada je Jovana, govoreći o Tigru, jednostavno zastala i zaplakala. Nije to bio dramatičan televizijski trenutak, već iskrena reakcija žene koja je osjetila da je napokon pronašla sigurnost. Rekla je da prvi put ima osjećaj potpune zaštite i podrške. Upravo ta rečenica pokrenula je lavinu komentara na društvenim mrežama, jer publika rijetko vidi Jovanu u ovako ranjivom izdanju. U razgovoru se dotaknula i odnosa sa Željkom Mitrovićem, naglašavajući koliko joj znači profesionalna podrška i povjerenje koje je dobila kroz rad. Istaknula je da je zahvalna na prilici koju ima i da nikada ne zaboravlja tko joj je dao prostor da bude ono što jest, drugačija, glasna i autentična. Ta izjava dodatno je podigla prašinu jer su mnogi nagađali o njihovom odnosu. Govoreći o trudnoći, Jovana nije skrivala uzbuđenje. Rekla je da želi još jedno dijete i da ozbiljno razmišlja o budućnosti. Naglasila je da majčinstvo smatra svojom najvećom životnom ulogom, većom i od karijere. Upravo ta izjava iznenadila je dio javnosti koji je navikao gledati je kao ambicioznu i fokusiranu na posao. Posebno je istaknula kako joj je važno da partner bude emocionalno jak, stabilan i sposoban nositi se s njezinom energijom. Tigar je, kako kaže, pokazao da može. Za nju je to presudno. Muškarac koji stoji uz nju, a ne iza nje. Jovana je priznala da joj nije bilo lako otvoriti se pred svima. Svaka suza bila je stvarna, bez scenarija. Upravo zato je publika reagirala snažno, jer su osjetili autentičnost. Na kraju ovog dijela poručila je da više nema strah od osude. Kaže da je naučila voljeti sebe i birati ono što joj donosi mir. A to je, kako tvrdi, najveća pobjeda. Nakon što su suze obišle društvene mreže i postale glavna tema dana,
Jovana je odlučila dodatno pojasniti što stoji iza njezine emotivne reakcije. Naglasila je da to nisu bile suze slabosti, već suze olakšanja. Kako kaže, prvi put u životu osjeća da ne mora sve nositi sama. Godinama je gradila imidž snažne, glasne i samouvjerene žene koja nema strah od sukoba ni kritika. No iza te javne slike, priznaje, postojala je i potreba za sigurnošću, toplinom i podrškom. Upravo je to, tvrdi, pronašla u sadašnjem odnosu. Istaknula je da joj je najvažnije da partner razumije njezinu ambiciju i energiju, ali i da joj pruži mir kada se kamere ugase. Taj balans, kaže, nema cijenu. Publika je u tim riječima prepoznala iskrenost žene koja više ne želi dokazivati ništa nikome, već samo živjeti život po vlastitim pravilima. U nastavku ispovijesti, Jovana je otvoreno govorila o majčinstvu kao svojoj najvećoj životnoj želji. Iako je karijera godinama bila u prvom planu, priznaje da joj obitelj danas postaje prioritet. Rekla je da ozbiljno razmišlja o trudnoći i da bi voljela proširiti obitelj, naglašavajući kako dijete nikada ne može biti prepreka uspjehu, već dodatna motivacija. Smatra da snažna žena može paralelno graditi karijeru i biti posvećena majka, ali samo ako uz sebe ima partnera koji je stabilan i podržavajući. Upravo zato ističe koliko joj znači osjećaj sigurnosti koji sada ima. Njezine riječi izazvale su brojne reakcije, jer je pokazala drugu, nježniju stranu svoje osobnosti. Mnoge žene u komentarima su se poistovjetile s njezinim razmišljanjem, dok su drugi ostali iznenađeni promjenom fokusa. No Jovana poručuje da je to prirodan razvoj, sazrijevanje koje donosi jasnije prioritete i hrabrost da ih javno izgovori. Jovana se osvrnula i na komentare koji su uslijedili nakon njezinog emotivnog istupa. Naglasila je da je godinama učila kako se nositi s kritikama, ali da danas više ne dopušta da je tuđe mišljenje definira. Kaže da su je medijski napisi i nagađanja često pokušavali prikazati drugačije nego što jest, no s vremenom je shvatila da je autentičnost njezina najveća snaga. Istaknula je kako emocije nisu slabost, već dokaz da čovjek iskreno živi ono što govori. Upravo zato ne žali zbog suza koje su svi vidjeli. Govoreći o profesionalnom životu, Jovana je istaknula koliko joj znači stabilnost i podrška u poslovnom okruženju. Naglasila je da uspjeh ne dolazi preko noći, već kroz godine rada, discipline i samopouzdanja. Zahvalna je na prilici koju ima, ali poručuje da se za sve izborila vlastitim trudom. Kaže da danas točno zna što želi. Mir, ljubav i balans između privatnog i poslovnog života. Ne želi više dokazivati vrijednost kroz sukobe i dramu, već kroz rezultate i osobnu sreću.